U središtu. Osobe, teme i događaji u središtu tjedna. Srijedom u podne na Radio Sisku. Budite u središtu. Da, upravo tako. U središtu se Radio Siska. Dobar dan, lijep pozdrav svima iz druge Sisačke ulice. U ovom predblagdanskom raspoloženju i ozračju koje se polako priprema u našem gradu, mi smo se danas odlučili u središte staviti jednu lijepu, pozitivnu sisačku priču koja Sisak zapravo stavlja, ajmo tako reći, u hrvatske pa i svjetske okvire. Drago mi je, izuzetno mi je drago danas ovdje u našem studiju pozdraviti uvijek nam dragog gosta, našeg Siščanina, glazbenika i vrlo dragog velikog čovjeka Damira Kukuruzovića. Damire, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan na Radio Sisak i svim vašim slušateljima. Lijep pozdrav. Evo Damire, mi smo se odlučili malo ovako družiti krajem godine, malo popričati o tvojoj glazbi, o Siscia Jazz klubu i naravno o samom gradu u kojem živimo i kojeg volimo i zapravo na neki način malo i promisliti o tome kakav je Sisak i kako ga mi vidimo, pogotovo ove dane kada onako sabiremo nekakva razmišljanja koja su se nakupila tijekom cijele godine. No, za početak čestitke. Naravno tebi i tvom Siscia Jazz klubu ove godine, mislim da je to bilo prošli tjedan, klub je dobio nagradu za najbolji jazz i blues klub u Hrvata. Da. Ja često kažem, istina? Da, to je istina. Znaš, ja često kažem da ja nisam posebno sretan zato što je to jedini klub koji ima u ovom obliku stalnu postavu. Znači da je stalno otvorena pozornica i da iz tjedna u tjedan se dešavaju glazbeni sadržaj. Naravno postoji još puno mjesta u Hrvatskoj gdje se dešava takav glazbeni izričaj, ali kako god bilo bahato, ovaj je najpoznatiji, rekao bi najosmišljeniji, najsuptilniji, čak bih rekao i emotivniji i tako dalje, i intimniji klub i od drugih. I drugo što u 10 godina smo napravili doista sjajnu publiku. Publika je izvan serijska, izvanredna, imamo još uvijek fascinantnu posjećenost obzirom da smo grad od 40-50 tisuća stanovnika. Ponekad se traži i stajaće mjesto više i taj je klub drugačiji od drugih zato što sam ja iz početka pomalo sam napravio copy-paste Boška Petrovića, međutim ja sam jazz klub skrenuo prema kazalištu, ne prema nekom mjestu gdje zvekeću... Ne prema ugostiteljstvu toliko. Gdje zvekeću čaše i to i složili smo otprilike da se svira 2 puta po 35 minuta set. Često sam to pričao da mi je nezamislivo da tamo svira recimo Bob Brozman koji je život uložio u gitaristički virtuozitet, naravno ne mora biti gitarista, ali njima sam najskloniji, i sad da za drugim stolom od njega sjedi djevojka iz 3. Sisačke ulice i zabrinuta je primjerice za stanje u dječjem vrtiću. To mi je nedopustivo. To ne mogu tu naprosto tolerirati i onda znao sam ponekad naravno arogantno prekinut koncert ili prekinut taj žamor. No, međutim, ostaje činjenica da je velika lista gostiju koje žele doći u Sisak nastupati na pozornicu jazz kluba, iako Sisak ili cijela Hrvatska, budemo realni, nije neko čuveno plodno tlo za ovaj glazbeni žanr, tako je, da. Međutim, to su predrasude. Evo, spomenula si Boška Petrovića, pa ću ja sad citirati jednu njegovu rečenicu. Da na svijetu postoji komisija koja bi ocjenjivala jazz klubove, ovaj bi zasigurno bio najšarmantniji i najosmišljeniji. Zapravo, svi tvoji gosti, oni koji dolaze u klub slušati ili oni koji dolaze u klub svirati, pored toga što, koliko sam čula, uvijek im se jako svidi Sisak, toliko ostanu oduševljeni takvim klubom u jednom takvom malom gradu. Pa apsolutno, ja mislim da dobro, ja ne mogu razmišljati, Sisačka ulica je naravno, prva ulica je prekrasna, jel? I ja jazz klub koji sam dole napravio, naravno da je napravljen po nekim standardima po kojima su napravljeni najpoznatiji i najveći klubovi. Naprosto i one bolte su nalaze se u povijesnoj zgradi Malo Kaptola i mi smo ima zgodan parking gdje možete prići, jel? Imam sjajan backstage za glazbenike i tako dalje, jel? Naravno u njemu ništa nije skupo, nego je naprosto, što je rekao pokojni Petrović, dugo osmišljavano, jel?
i zato je uvijek sad je vrhunski bubanj dole i klavir je dole i naprosto kad se sve to stope i spoji u jedno, onda to bude doista, naravno Zoran Švagle dole najstariji vjerojatno konobar na svijetu. Sjećam sam se kad ga je jedna neka žena pitala jel on zida tu zgradu, ne, to mi je bilo genijalno. Ali to je tako. Ono što je isto tako zanimljivo je da ste dugovječni, zapravo kad pogledamo imali uopće nekog drugog jazz kluba, imali ga sa tom dugogodišnjom tradicijom, dakle pored toga sad počinješ uskoro ići i za one nagrade najdugovječniji u nekakvom kontinuiranom trajanju jazz klubu u Hrvatskoj, čini mi se. Kada pričamo o jazzu ovdje kod nas, jel? U Hrvatskoj? Postoje mjesta dugovječna gdje se svira jazz, to da. Naravno oni nisu stilski profilirani tako, ali meni već u samom nazivu, znači CCA Jazz Klub podrazumijeva da se bavimo vrlo jednom ozbiljnom glazbom. Sada je CCA Jazz Cafe, vjerojatno postoji Jazz Cafe kao što ih je bilo u Zagrebu, pa u Zadru, pa u Splitu, pa jazz se svira u Labinu, u Osijeku su sad pokušaj u Požegi, ne, pa ne znam, znači toga naprosto postoji puno, no međutim jazz je u takvim slučajevima samo znači support primjerice Franku, ne, ili njihove kavine. Ovdje je naprosto napravljeno drugačije, ovdje je sve podređeno vrhunskom virtuozitetu, ja prodajem vrhunski virtuozitet, mene to zanima. Ima dugovječnih, ali dugovječnih kafića. Eto, to ima, da. Evo, predlažem da krenemo svirati, pa ćemo onda komentirati što smo slušali. Čujem, trebaš srodnu dušu, rame za maštarenje, zagrljaj za crne dane, iskru za nestašluke. Čujem, trebaš toplu ruku, osmijeh koji pali dan, ko pilota kroz oluje, da te uljuljka u san. Tu sam, tvoj sam, uzmi me, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Noćno sunce tamne strane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Volim tvoje male mane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Čitam misli, liječim rane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Od minuta pravim dane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Sad je vrijeme za paradu, punu raskalašnih gluposti, već nas sutra čeka vječnost, društvo smrtno ozbiljnih. Tu sam, tvoj sam, uzmi me, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Noćno sunce tamne strane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Volim tvoje male mane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Čitam misli, liječim rane, tu sam, tvoj sam, uzmi me.
od minuta pravim dane. Tu sam tvoj, sam uzmi me. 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 Osobe, teme i događaji u središtu tjedna. Srijedom u podne na Radio Sisku. Budite u središtu. U središtu smo uz Damira Kukuruzovića. Evo Damire, slušali smo Uzmi me, stvar koju radiš i sviraš skupa sa Zoranom Predinom. Pa evo malo možda sada o tvojoj glazbi i o toj suradnji koja traje već neko vrijeme. Zapravo obilazite puno Hrvatske i puno svijeta u zadnje vrijeme. Zoran Predin je jedan moj pravi veliki glazbeni brat i Zoran je prije, mislim, 1-2 godine mene nazvao i razmišljali smo, pojavila se ideja da bi možda napravili zajedno jedan projekat, jer Zoran je uspio neke tekstove spojiti sa Gypsy Swingom i prvi put je to otkrio upravo u Francuskoj kad je čuo francuske Rome kako sviraju i onda smo složili zajednički repertoar i pokazalo se da je to vrlo dobra ideja ispala. I doista obilazimo jako puno gradova, jako puno mjesta, uglavnom su nam dvorane, naravno zbog njega, jer je on lačni Franc, rasprodane, a i on je simpatizer i miljenik mnogih gospođa, kako ga zovu, on je George Clooney, on je kopi, ali on je stariji, pa onda kaže da on liči na njega, jel? Međutim, Zoran je vrhunski glazbenik i šaljivdžija i jedan šarmantni Slovenac koji gradi mostove i koji je spojio tradiciju ostavštine glazbe Django Reinharda sa svojim tekstovima i jako puno nastupamo. Sad pripremamo naš novi CD koji će biti i na hrvatskom i na engleskom, jer ga radimo za i strano tržište. I naravno da obići ćemo iduće godine i Las Vegas i pozvani smo u San Francisco na jazz festival, pa na zimski jazz festival tamo. U svakom slučaju cijela godina, prije par dana smo snimali temu Charlie Chaplina Smile u Sisku, radili smo je u paviljonu kod Centra za kulturu, pa smo snimali tamo spot i tako Zoran je vrlo čest gost Siska, da. Već ga svi pozdravljaju onako kao jednog od naših sugrađana i to. I s njim će se ta suradnja naravno nastaviti. Smo bili u Zagrebu, imali koncert, pa smo išli u HNK Zadar i tako krajem godine isto imamo jedan koncert u zagrebačkom klubu Hard Place i to je u prvom mjesecu smo onda u studiju. Nekoliko puta ste naravno bili u Sisku i ono što je zapravo neka vrst čarolije vaših koncerata je upravo taj neki dijalog između vas dvojice koji donosi jednu pozitivnu vibru, zapravo i neku malo humora u tu vašu glazbu i pozitive. Pa pričamo malo viceva o Slovencima i Hrvatima, da. Mislim, bilo 2 puta smo punili za redom dvoranu glazbene škole, pa Centar za kulturu, Kazalište 21, nekoliko puta Siscija Jazz Club i Zoran se uvijek trudi donest nešto novo i kad putujemo po Hrvatskoj negdje bliže, naravno onda nam je uvijek Sisak nam je epicentar, tu smo smješteni, iz Siska uvijek putujemo. Zoran je u hotelu i onda uvijek kombi kreće ispred hotela i tako obilazimo mjesto okolo. Kada sam malo ovako razmišljala o tebi i kako te zapravo najaviti, nekako sam došla do toga da si ti na neki način zapravo ambasador džeza i ambasador Siska. Pa samim time i ovim našim okvirima sinonim grada i sinonim džeza u Hrvatskoj. Se slažeš s tim? Hvala ti lijepo, slažem se. Zašto ne? Evo, odlučili smo danas razgovarati o Sisku. Uvijek kad onako neformalno pričamo, zapravo držimo jako puno do svog rada, ti pogotovo, i uvijek odbijaš na neki način ikakve negativne konotacije i sudjelovanje u nečemu što o Sisku govori negativno. Da. Sjećam se, ima tome već godina dana, bio jako dobar prilog o Sisku u Labirintu. I ti si bio jedan od sugovornika, bio gospodin Setić iz Aplajda, Goran Dević i ti, i bilo je jako lijepo tada na nacionalnoj televiziji slušati Siščane da tako dobro promišljaju o svom gradu i vide tu budućnost. Pa evo, ja bih htjela sad malo ovako i za naše slušatelje čuti tvoj osjećaj prema tvom gradu.
Pa moji osjećaji prema Sisku su naravno uvijek najljepši, najiskreniji i najpozitivniji. Prvo zato što sam ja ovdje rođen i cijeli sam životni vijek odlučio provesti u Sisku. Sisak ima sve pogodnosti za jedan fini život koji može ponuditi bilo koji velegrad. Sad ne pričamo o Zagrebu. Pričamo o puno većim mjestima nego što je Zagreb. Ponekad ljudi koji žive u nekim manjim sredinama kao što je Sisak ili tako dalje, vrlo su na neki način skeptični i teško govore ili govore ružno o mjestu gdje žive. No međutim, samo je ružnim ljudima ružno tamo gdje jesu i samo dosadnim ljudima je dosadno. Ja sebi mogu život organizirati na 5 kvadrata da takvo ludilo bude, vjerujem mi da je to zastrašujuće. A kamoli ne u jednom gradu koji ima 50-ak tisuća ljudi. Znači nije problem grada, problem je ljudi koji moraju se okrenuti van sebe, okrenuti se naprosto prema van. Na prvu, svi ljudi koji su došli u Sisak, koje sam ja uspio dovesti, svima se Sisak strahovito dopao. Sisak ima te mogućnosti što ja za 10 minuta mogu biti primjerice na operacionom stolu, kod vrhunskog zubara, mogu biti gost sa gitarom u dječjem vrtiću, mogu biti optužen za 10 minuta, mogu završiti u zatvoru, mogu biti na teniskom terenu. Znači Sisak ima sjajan bazen, možete se baviti konjima, možete jahati, igrati tenis, plivati, ribolov, sport, možete se baviti šivanjem, vidio sam da ima puno tih tečajeva koje su organizirali i mladi ljudi u Skvotu, možete imati sjajnu glazbenu školu, kazališne predstave funkcioniraju, imate sjajan radio na kraju. Međutim, to je sve samo stvar iz kojeg kuta čovjek će nešto raditi i stvarati. Meni je Sisak vječito nadahnuće. Sisak je provincija, to apsolutno, međutim puno je opasnije kad si ti je provincijalac u srcu. U provinciji su pronašli mnogi slikari, kipari, glazbenici nadahnuće i u provinciji je uvijek važno pobijediti. Ja ovdje imam dovoljno vremena da dokazujem stalno nešto sebi. Ja srećom nisam zarobljenik tuđih mišljenja, pa mi je savršeno sve jedno šta o meni ljudi govore. I Sisak sigurno nikad neće biti sredina koja će meni uspjeti nametnuti kako ću se ja ponašati. To nikada, to neće moći ni Zagreb, neće niko moći to napraviti. Ja ću živjeti u Sisku slobodno, donekle ću probati živjeti časno onako kako ja mislim da je najbolje, međutim ja ovdje osjećam sasvim dobru energiju da se mogu baviti na kvalitetan način ribolovom, da mogu izražavati svoju religiju. Ja sam religiozan čovjek, meni se sviđa uspostava biskupije i ja osjećam jednu lijepu milost nad gradom Siskom. Meni je to vrlo bitno. Ne? Na kraju krajeva ovdje postoji jako puno mojih prijatelja, vrhunski jazz band Django Group putuje upravo iz Siska i ja sad uspostavio sam ponovo onaj Trio Quattro Bluesgrass band, pa i s njima putujem i ne bi vjerovalo, oni su sad isto atrakcija u Hrvatskoj. Znači ja sam s njima prošao par festivala, oni su bile zvijezde festivala u Kastvu, pa u Rijeci, pa na kraju svirali su upravo oni na dodjeli nagrada u Vintageu, pa smo išli sad na blues festivalu u Zabok i oni su isto meni heroji. Ja mogu pričati samo o glazbi, naravno da se tim bavim. Naravno, Sisak ima puno kvalitetnih glazbenika, jer naravno da sam ja ponosan i na Bambe Molesterse i na druge glazbenike, jer Sisak je dao puno tih proizvoda koji su meni vrlo bitni. Gdje god smo putovali uvijek me pitaju za dasku, jel? I meni su ta braća Borojevići vrlo bitni. Ja puno znam o njima. Naravno da sam ne ljutio neko, ja sam zaboravio, jel, ali ne znam, ako se hoćete baviti karatom, ideš vježbaš karate kod Smiljanića, neko je vrhunski karatist, ne, imaš, ne znam, sjajnu šahovsku sekciju, sad teško je to nabrojati. Čovjek bi morao biti recimo 14 dana, 15 u Sisku, da vidiš sadržaj, uvijek se sjeti Malog Vavra kod Starog grada, nekad kad odvedem goste kako puca sa lukom i strelom, ne, i sad jedno poslijepodne sam sjedio na terasi jazz kluba
I naravno od toga kroz jedno 15 minuta mi je prošlo 10-15 vrlo onih dragih Sišćana o kojima ja o svakom tom čovjeku mogu napisati 15-20 stranica da pišem u nekoj knjizi. Znači nije dovoljno Sisak opisati kroz ovakvu polsatnu emisiju, a kamoli kroz neki blog ili portal, to je naprosto nemoguće, ne? Osim toga, i vrlo često sam rekao da Sisak je moj Pariz ili moja Amerika, jel? Osim toga, aerodrom je blizu, pa ako mi se sve smuči, za 20 minuta sam na tom aerodromu i ja sa Marijanom odlazim dalje, ne? Međutim, vrlo je važno ovdje ostati. Neka slika sigurno da mu je narušena, međutim za to su krivi neki novinari koje držim idiotima i oni su poslali vrlo ružnu sliku preko nekih drugih velikih medija da se Sisak pokaže kao grad slučaj, grad bolest, grad bijede, siromaštva, grad nezaposlenosti. Svejedno da li su to portale, da li je to priča o industriji, da li je to priča o djetetu koje je pobjeglo iz sisačke bolnice ili je medicinska sestra zaspala. Nije uopće bitno, ne. Neku dobru priču uvijek je teže plasirati, jer naprosto vjerojatno da je danas cijelo tržište takvo da ljudima treba neka senzacija, da im treba naprosto neka ružna vijest da bi se zalijepilo na neku duplericu nekog magazina koji je danas u Hrvatskoj čitan. I ja jako puno putujem okolo i puno putujem sa bendom i vidim, usudio bi se reći, vidim ono najbolje, znači vidim najbolje hotele u mjestima gdje putujemo i vidim vrlo poznate ljude u tim hotelima. Mi surađujemo, i ja vrlo često surađujem sa turističkim zajednicama Hrvatske i sa onim vrlo velikim turističkim zajednicama i sa centrima za kulturu i tako dalje. Međutim, proporcionalno gledajući, Sisak apsolutno ne zaostaje ni za čim. Siguran sam da ima, da je po nekim stvarima jedan od, čak bi rekao, neorganiziranijih gradova u Hrvatskoj, to sigurno. I ja sam na to vrlo ponosan. Pa evo, nije uspio biti ni poplavljen, ni osvajan, nikad nije bio. I mislim, ima sad od Sisku se stvarno može jako puno napraviti, međutim ja sam na ovaj grad vrlo ponosan i stvarno nemam ni kompleks Zagreba, kamoli nekog većeg mjesta, tako da ovdje je važno biti, sudjelovati, stvarati, dokazivati se i tu sliku čovjek uvijek može ponesti u svijet. Ne? Meni je ovo vrlo bitno mjesto. Ovo je bilo tako lijepo rečeno da sad samo slijedi glazba.
U središtu. Osobe, teme i događaji u središtu tjedna. Srijedom u podne na Radio Sisku. Budite u središtu. Damire, šta smo slušali sada bili? Znači, ovo je bila jedna tradicionalna kompozicija koja se zove Joseph. I samo da vidim CD, mi smo tu kompoziciju svirali sa Vavau Joseph Adler. To je jedan od najpoznatijih Roma Njemačke, vrhunski gitaristički virtuoz iz Karlsruhe. Bio je par puta u Sisku gostovo. I evo, to je na našem zajedničkom CD-u My Django Family. Evo, mi danas radimo središte u društvu Damira Kukuruzovića. Ne bih rekla da je ovo glazbena emisija, ovo je zapravo po nama središnja emisija ovoga tjedna gdje pričamo o tvojoj nagradi. Dakle, Sisio Jazz Klub je ove godine dobio nagradu za najbolji jazz i blues klub u Hrvata. Mislim, ti svake godine dobiješ neku nagradu, tako da ili si ti ili je jazz klub. Izašao si evo i na duplerici Playboya, sad ćemo se malo da, ali obučen, to je bitno. Da? To je bitno. Malo smo pričali o tome što se radi, poprilično sad, dakle, još uvijek aktualna suradnja sa Predinom i tvojim trijom s kojim ideš okolo i briješ jazz po Hrvatskoj. Idemo malo sad ne o Sisku izbliza, to smo malo prokomentirali i taj članak koji je nedavno izašao i nadam se evo kroz tvoje riječi zapravo Siščanima pred blagdane donijeli onako jednu pozitivu, sisačku pozitivu. Apsolutno, da. Što nas čeka? Evo, što tebe čeka sad nešto do kraja godine, malo si nam već rekao, sljedeća godina putuješ dosta po vani, naravno ono što nas sve zanima je festival u srpnju i kolovozu. Pa znači recimo ja imam neke koncerte koje su sad u ovom trenutku, ja recimo znam gdje ću nastupati 20.10.2017. godine, ne? Recimo imam neke ugovore gdje ćemo nastupati po Njemačkoj, naprosto ja imam iduću cijelu godinu ću putovati sa Zoranom Prdinom i sa Django Group, Damir Kukuruzović Django Group sa mojim bendom. Festival ćemo ove godine, nadam se, uspjeti staviti u prva 2 tjedna u srpnju, u 7. mjesecu, jel da ga ne rastežemo kroz cijeli srpanj. Već polako se ljudi i raspu, dio njih ode putem Mediterana, što je logično, ali mi ćemo, mislim, u 14 dana ću napraviti jedno 7 ili 8 većih koncerata. Znam samo da Paulu Schaefer, svjetski poznati gitaristički virtuoz, će biti u Sisku, čini mi se 16.7. i mislim da će to biti zapravo zadnji koncert koji planiram napraviti. Ne. Naravno, sad još uvijek se čekuje da se malo poslože te snage, da vidimo s čim ćemo raditi i način na koji ćemo raditi. U svakom slučaju koncerti u jazz klubu će trajati sad skroz do 4. mjeseca, svaki vikend. U 7. mjesecu počinje Sisački jazz festival. Moj mali dojam jazz kluba, mislim, moram reći da nisam tamo često koliko bih htjela biti, znam, da, i to je sramotno, da. Ali ono što mene fascinira je to zapravo ti misliš, prolaziš onako usred tjedna gradom, nema nigdje nikoga i onda dođeš dolje u jazz klub koji je krcat, prepun ljudima koje poznaješ, a koje možda nisi već duže vrijeme vidio i zapravo ta jedna lijepa građanska struja i pun klub onih ljudi koje nisi dugo vidio i ti vidiš da i grad dalje zapravo živi. I podosta ljudi živi kroz Sisio Jazz Klub. Pa mislim da, ja volim te masovna okupljanja, meni su sjajna i sjećam se dobro i te univerzijade, onog klipa na YouTube koji je neko postavio, koji vidimo, jel? Naprosto ja mislim da to nije problem Siska, zato što više to korzo ne postoji u tom obliku gdje su sve zastupljene dobne generacije koje se druže, što se vidi tamo. Naprosto mislim da i televizija i mediji i sve danas je na neki način to otuđilo, klikom na enter možeš otputovati na bilo koji kraj svijeta. I sad negdje sam pročito, rekla mi je to glumica beogradska Vesna Čipić, da su oni uspjeli uspostaviti, mislim, u Kikindi jedino još tu instituciju korza i naravno nešto da se kao u Pančevu to pokušava napraviti, jel? Ovi koncerti kao kad je bio u Sisku Late 3 ili sad dolaze kad 23. sam je Soul Fingers, da, tamo sam prvo 5 godina i ja volim to zajedništvo ljudi na ulici. Naravno, ja najviše volim da je Frank Sinatra, ali njega ne mogu staviti u drugu ulicu. U svakom slučaju jako je lijepo kad postoji neki velik broj koji se skupljaju oko neke zajedničke ideje, pogotovo oko nekakvog takvog velikog koncerta. Znači meni su ovo uspostava ovog klizališta u drugoj ulici ili pod Satom
i općenito štandovi okupljeni oko tih stvari, vina, veliki stage i to sve, to je nešto što je mom bendu vrlo srodno i što mi doživljavamo negdje izvan Siska. Naravno da jazz klub treba raditi kao jedan animir, u stvari mi svi ljudi koji se bavimo glazbom bi trebali animirati ljude, da ih potaknemo na zajedništvo, da su više vani. Jer jazz klub to uspjeva naravno, ali u malom obimu, jer nije velik kao druga ulica. Tom idejom se trebaju baviti naravno sve moguće strukture i građana i gradske vlasti i županijske vlasti, da stavljaju što više ljudi na jedno mjesto oko jedne zajedničke ideje koje je dobre. Da li je to koncert, da li je to klizalište, da li su to kazališne predstave, isto okupljaju ljude. U svakom slučaju ja sam veliki zagovornik toga, ali jazz klub je sigurno jedna velika obitelj, to da. Tamo ima recimo 400 ljudi koji se oko tog jazz kluba vrte. Oni se gotovo svi poznaju, znači između sebe. To je jedna doista velika familija i koja se stvarala 10 godina. Bez nekih smo ostali zauvijek, neki su nam novi došli i to njegujemo, da, to je isto. Evo za kraj želim ti sretne blagdane, puno dobrih svirki i naravno emisiju na Radio Sisku negdje od početka 2016. godine. Evo sad ovako javno mali interni dogovor na kojem radimo. Dogovorit ću se sa suprugom da bude u tehnici, to može. Tako ako će biti tehničarka, ja ću rado se odazvat toj... Tako da jednom tjedno slušamo jazz ovdje na Radio Sisku, da. Apsolutno. Evo, ja zahvaljujem na pozivu. Naravno, želim svim građanima sretnu novu godinu, lijepe blagdane, puno dobre glazbe, neka vam život bude muzika i veselite se. I doista, eto, Sisak je vrlo jedno lijepo i ugodno okruženje za stvaranje. Tebi puno hvala što si me pozvala u emisiju i da češće navratiš do jazz kluba. I za kraj nam najavi što slušamo. Pa ja zapravo ne znam, taj cijeli CD koji sam ja snimio je fantastičan. Ja sad... Nešto heavy. Znam, to mi je draga kompozicija, Teška artiljerija, redni broj 5 koji sam snimio sa Vlatkom Stefanovskim u Sisku za vrijeme Sisačkog jazz festivala. Heavy artiljerija, Django Reinhardt, može? Može.
središtu. Osobe, teme i događaji u središtu tjedna. Srijedom u podne na Radio Sisku. Budite u središtu. Totalni